Još jedna ekonomska tema, a to je izdavanje trezorskih zapisa. Čuli ste ministra financija danas. Dakle, treća epizoda. Lani smo imali državnu obveznicu, otprilike prije godinu dana, pa smo na jesen imali prvo izdanje trezorskih zapisa, danas drugo izdanje. Ministar nas je izvijestio kako je upisano oko 265, čini mi se, milijuna eura ukupno trezorskih zapisa, ovi koji se odnose na tromjesečni zapis, gdje je bilo oko 221 milijun eura upisanih od strane građana, ostatak su institucionalni investitori, i praktički 750 milijuna eura upisanih za trezorski zapis za godinu dana po povoljnim uvjetima, prinosima koji su povoljni nego u komercijalnim bankama. Na taj način još jednom veliko iskazano povjerenje u smjer politike koju vodimo i u državne financije. Onda i ne spori, jer da smo to mi rekli, vjerojatno bi se sporilo. Vidjeli ste podatke o rastu prihoda od poreza na dohodak prošle godine jedinica lokalne samouprave. Dakle, sve one priče i laži o perfidnom i zločestom HDZ-u koje eto ukida prirez, ne bi onemogućio stabilnost financija gradova u kojima su političari, recimo to tako, na vlasti u tim sredinama, ali su na nacionalnoj razini u oporbi, su se pokazale lažnima, ne stoje. Ogroman rast prihoda između 25 i 30%, više nego dovoljno sredstava za financiranje svih rashoda od Zagreba, Rijeke, Splita, i sve te tlapnje su se pokazale lažnima, kao što se pokazalo u vezi afričke svinjske kuge, tako se pokazalo u vezi ovoga, a pokazuje se praktički u vezi bilo koje ozbiljne teme, ko vodi konzistentnu, odgovornu, ozbiljnu, promišljenu politiku u interesu građana i gospodarstva i snaženja Hrvatske, a ko nastoji nekim sitnim, niskim, ja bih rekao, i demagoškim potezima sebi ušičariti neki poen, ali ljudi na kraju vide. Prema tome, svi oni u Zagrebu koji se bave pojedinim poslovima, mogli su da je lokalna vlast preuzela odgovornost u pogledu fiskalne autonomije koju je vlada dala, omogućivši da ima raspon novog poreza na dohodak od do, da su ga smanjili, ljudi imali veće plaće i oni koji u Osijeku, recimo, rade isti posao imaju veću plaću, a to će ljudi na kraju vidjeti kroz neko vrijeme. Dobili smo tu opću klimu u Hrvatskoj. Danas smo gledali praktički natjecanje oporbe ko će više žmiriti, ignorirati, praviti se nevješ što rastu BDP-a, to za njih nije tema. Pretpostavljam zato što je rast BDP-a jako visok i jako dobar, a sigurno nije do njih, nego je do onih koji su se trudili svih ovih godina pozicionirati i osnažiti Hrvatsku u političkom i ekonomskom pogledu, pa vjerojatno nisu pratili tu vijest od 11 sati ujutro. U međuvremenu vidim da je Milanović komentirao jučerašnji sastanak u Parizu, kojeg je organizirao predsjednik Macron sa nizom šefova država i vlada. Ja razumijem da nije lako kad prođe nekome mandat, a nigdje ga niko ne zove, pa ništa ni ne zna što se zbiva, niti je relevantan na bilo koji mogući način, i dalje nastavlja voditi tu, u ovom konkretnom slučaju, halucinirajuću politiku, dakle koja nije utemeljena niti na bilo kakvoj činjenici za koju bi se mogao loviti, nego mora izmišljati sada po uzoru valjda na svoje prethodnike koji su nazivali HDZ strankom opasnih namjera, sad mene prikazivati kao premijera opasnih namjera. Pretpostavljam da me zato Macron zove, a njega ne zove. Dakle, pozicija Hrvatske kada je riječ o Ukrajini, za razliku od Milanovića i njegovih jataka, mislim na poziciju vlade, je puna, velika, snažna solidarnost s Ukrajinom, osuda ruske agresije, osuda kršenja međunarodnog prava, osuda kršenja svih načela na kojima počiva međunarodni poredak, i to već 2 godine, zalaganje za potporu zemlji i narodu koja je bio među onima koji su nas prvi međunarodno priznali 1991. godine, s kojima gajimo prijateljske odnose, i kao zemlja koja je bila žrtva velikosrpskog Miloševićevog režima, imamo za razliku od njega taj refleks potpore zemlji koja je u ovako teškoj situaciji. I zato smo donosili odluke o političkoj potpori, o ekonomskoj potpori, financijskoj potpori, tehničkoj potpori, humanitarnoj potpori i vojnoj potpori Ukrajini, bez sudjelovanja, naravno, hrvatskih vojnika na teritoriju Ukrajine. Dakle, niti to iko predložio, niti to tamo iko od nas tražio,
niti bi mi to ovim okolnostima rekli. Ali je zanimljivo kada podsjetimo Milanovića i njegovih onih 54 sramotnih zastupnika koji su ili utekli iz sabornice, ili su bili protiv, ili su bili suzdržani, kad se odlučivalo o benignoj, maloj misiji simboličkoj sudjelovanja Hrvatske u misiji vojne pomoći Ukrajini i Europske unije, koja se sastojala od upućivanja par časnika u stožer te misije u Njemačku i Poljsku, par časnika koji bi sudjelovali u obuci ukrajinskih vojnika u nekoj drugoj zemlji, prihvat jednog manjeg broja ukrajinskih vojnika za određena posebne vještine koje posjeduje Hrvatska vojska, i tu su bili protiv. Dakle, ovdje u biti ponovo imamo taj jedan proruski narativ koji šteti Hrvatskoj, koji je nelogičan, nepravedan, neprimjeren, a pritom izmišljati i lagati jedna nova dimenzija, halucinirajuća dimenzija, očito u očaju od ljubomore što ga niko nigdje ne zove.